Jer razgovarajući sa kolegama ginekolozima, očekivao sam da će stići upit drugostupanjskoj komisiji od strane bilo odvjetnice kao do sada ili od strane gospođe. Međutim, on do sadašnjeg trenutka nije došao. Da li će doći, ne znam, jer rok za podnošenje žalbe na prvostupansku odluku je 3 dana. Ono što sam naložio, s obzirom da su prvostupanske komisije i u kliničkom bolničkom centru Sestre Milosrdnice, kliničkoj bolnici Merkur i KBC u Zagreb dobile tu dokumentaciju, želio sam otkriti ono što je najrelevantnije u čitavoj stvari, da struka to determinira, da li je riječ o takvom problemu koji je nespojiv sa životom ili u kojem postoje terapijske opcije. Tijekom sjednice vlade, danas me ravnatelj KBC-a Zagreb, profesor Čorušić, izvijestio da je takva komisija sastavljena od 7 članova koji uključuje ginekologe, internističke onkologe, neonatologe, intenzivne pedijatre, neuroradiologe i neurokirurge, sagledala do sada dostupnu medicinsku dokumentaciju i utvrdila sljedeće. Njihovo stručno mišljenje je da u takvom slučaju, kakav je predmetni, moguće neurokirurško liječenje. Naravno, ukoliko porod prođe dobro. Ono što je nadalje potrebno, potrebno je utvrditi ono što sam malo prije rekao, o kakvom procesu se radi. Da li je on maligni bolest, tumor, da li je dobročudni, ili je riječ o krvarenju kao takvom koji imponira kao tumor, što ne bi bilo prvi put. Dakle, tek nakon što se sazna kakva je bolest po srijedi, mogu se poduzeti daljnji koraci. U slučaju da je tumor, može se poduzeti neurokirurško liječenje. Ono što je bitno za prosudbu, to su sad specifične stvari i šira javnost neće razumjeti, ali kada neurokirurzi, neuroradiolozi procjenjuju da li je nešto operativno i da li nešto treba u inducirani hitni porod ili može još neko vrijeme čekati, je to što taj tumor svojim položajem i veličinom nije, sad ću se laički izraziti, pritisnuo likvorske puteve i doveo do razvoja hidrocefalusa. Dakle, nema zastoja cirkulacije likvora, što je jedna značajna stvar, jer ukoliko dođe do pritiska na te putove, ukoliko dođe do razvoja hidrocefalusa i povećanja intrakranijalnog tlaka, to je situacija koja zahtjeva promptno rješavanje. Ukoliko toga nema, moguće je još neko vrijeme pričekati. Prema tome, u ovom trenutku njihov stručni stav je da bi trebalo pokušati liječiti dijete. I svi liječnici na ovom svijetu koji razmišljaju na taj način, koji su položili Hipokratovu zakletvu, moraju razmišljati na slični način, moraju razmišljati o onim mogućnostima koje su nam dostupne za liječenje. Naravno da nitko ne garantira uspjeh liječenja. I s druge strane, reći ću vam još nešto što sam saznao razgovarajući sa ginekolozima, a to je da u Republici Hrvatskoj do sada učinjen niz zahvata induciranih jatrogenih poroda ili prekida trudnoće ukoliko prije 22 tjedna, kada je bilo ugroženo zdravstveno stanje majke ili kada je bila riječ o malformaciji koja je nespojiva sa životom ploda. Nažalost, jedna takva malformacija... Koliko je bilo zahvatati? Ne znam, ali su se radili, to je ono što je bitno. Dakle, jer ja kao ministar želim da nitko iz Republike Hrvatske ne treba vani na liječenje, nego da Republika Hrvatska mora osigurati za sve slučajeve poput ovog liječenja. Zato vam i govorim da su se i do sada obavljali takvi zahvati. Jučer je profesor Slavko Orešković rekao da nisu, misleći možda pritom na tumore mozga. Međutim, zasigurno jesu, jer mi profesor Čorušić je iskustvo veliko, govori da u onim slučajima kada, nažalost, ne dođe do razvoja mozga u plodu, a to se jasno može ultrazvukom verificirati, naravno da je potreban prekid trudnoće, jer to je nespojivo sa životom. Dakle, osnovni prijepor
po mojim sadašnjim spoznajama, na svim prvostupanskim komisijama u konkretnom slučaju je bilo to da li su sigurni u to da je stanje nespojivo sa životom ili nisu.